Dobro jutro, lijepi pozdrav iz KBC-a Dubrava. Došli smo za vrijeme radnog vremena u kuhinju jer su ovdje i dani bolničke prehrane danas i sutra. Naša sugovornica je Irena Martinić. Dobro jutro. Dobro jutro vam želim. Evo, došli smo vam, vi ste već oko 7 sati radno. Što prvo radite ujutro kad dođete na posao? Trenutno imamo 506 pacijenata koje sam preuzela, pregledala njihovu dijetu, dijetoterapiju, isprintala kartice za svakog pacijenta gdje pratimo njihove i nutritivne vrijednosti i njihove nutritivne potrebe, njihovu dijetoterapiju. Nakon toga karticu unosim u kuhinju gdje se zapravo hrana priprema u skladu sa njihovom dijetom, odnosno distribuira na odjele. Dobro, vi imate dakle njihove osnovne podatke, visinu, težinu, vrstu bolesti i prema tome morate nutritivno složiti nekakav doručak. Što će nam danas doručkovati? Pa, teško je reći što će danas doručkovati. Imamo 46 različitih vrsta dijeta. Dakle, svakom pacijentu je namijenjena određen drugačiji doručak. Imamo 2000 obroka dnevno. Naravno, tih 46 vrsta dijeta planiramo od sljedećeg tjedna i promijeniti. Naime, izašao je novi standard prehrane bolesnika u bolnicama. Što to znači? Hoće li dalje biti hrenovkice, namazi, paštetice za doručak? Hrenovke su zapravo nama nisu uopće za doručak, vrlo rijetko, možda jedanput mjesečno. Naravno, što se tiče ostalih doručaka, tipa svježi sir, zobene pahuljice na mlijeku, dakle, to je nešto što je svakodnevno prisutno i dio, dakle, doručka. Budete i vidjeli zapravo kako izgleda jedan primjer našeg doručka. Idemo i vidjeti onda lagano, a inače nekako po pacijentima, barem dosadašnjim prijateljima koje znam da su bili u bolnici, nekako svi kažu da su za večeru većinom imali ugljikohidrate. Je li to nekakvo pravilo? Nije pravilo. Dakle, naša večera je, ajmo reći, konkretna večera. Dakle, radi se o večerama koje su, moram priznati, kuhane. Vrlo rijetko se dobije nekakav sendvič, nekakva gotova večera. Mada moram priznati da naše prehrambene navike su takve da pacijenti zapravo više preferiraju tako nekakvu brzinski gotovu večeru. Mi zaista pokušavamo večerom, odnosno našim jelovnicima, ne samo večerom, nego i doručkom, ručkom i večerom, pokazati kako bi se zapravo pacijenti trebali hraniti u skladu sa svojom dijetoterapijom. I ostaje nam onda možda pozvati sve naše gledatelje. Rekli ste, u vašoj bolnici oni mogu doći ne samo na dane otvorenih vrata, nego inače po nekakav savjet kod nutricionista. Svakako, mi imamo svakodnevno savjetovalište za prehranu i primamo svaki dan pacijente, pa evo, slobodno mogu doći pitati za savjet. Dobro, danas i sutra imaju razno razna predavanja. Nešto sam malo vidjela da će moći naučiti o prehrani za djecu, za odrasle, za trudnice, za ljude koji imaju problema sa gastritisom ili osteoporozom ili sličnim. Što osim predavanja još nudite od 9 do 12 upravo u smislu ovih otvorenih vrata? Evo, danas imamo, znači, otvorena vrata za sve bolesnike gdje se može svim pacijentima izmjeriti besplatno šećer, tlak i naravno dobit će adekvatne upute, edukaciju o prehrani i naravno naš materijal edukativni. Još samo za kraj, hoće li u ovoj novoj vrsti prehrane možda biti nekada i sladoled ili čokolada? O, sladoleda ima i dalje, a čokolada kako ko smije. Idemo onda složiti jedan pravi doručak i pozdraviti sve naše gledatelje. Evo, što ćemo danas, što gledamo ovdje? Ovo nam je sada baš lagano pankratična dijeta, dakle, to je jedna specijalna dijeta. Pacijent je i pankratitis i dijabetes, tako da, evo, ovako izgleda jedna, kažem, specijalna dijetetika gdje pacijent ima ograničen unos namirnica, dakle, ne možemo se pohvaliti sa nekakvim raznolikim jelovnikom, ali evo, doručak je solidan, moram priznati. Hvala vam lijepo, evo, ostavit ćemo vaše radnike. Možete nam svi samo mahnuti za dobro jutro, pozdraviti sve. Lijepi pozdrav od nas za sad toliko. Franu, to je dobar uvod. Vjerojatno sam u carstvu za svakog muškarca. Ovdje su i bombe i razno razna pirotehnička sredstva. Sve zato što se danas, sutra i preko sutra održava Međunarodni festival vatrometa na Bundeku. A mi smo preko puta s druge strane obale Save, gdje se u stvari sve ovo i postavlja. Možete nam se doći svi predstaviti. Samo tri su nam sugovornika. Jutro, dobro jutro, vaše ime. Dobro jutro, Tomislav iz Lecane, Slovenija. Dobro jutro, Franja Koletić, Mirnav iz pirotehnika. I još jedan gospodin. Dobro jutro, Damir Belanić, Mirnav iz pirotehnika. Evo, najprije moramo naše prijatelje Slovence možda uključiti u razgovor, tako bi trebalo. Mene zanima za početak, s čime se muškarac mora baviti u životu ili obrazovati da bi se mogao baviti ovim? Prvo je da imaš, da voliš to pirotehniku. Mislim da smo svi ovi izašli iz toga da smo kao djeca voljeli to.
Onda smo tek od starijih ljudi koji su već to prije radili se naučili i dobili neka iskustva. Ja sam već 8 godina u tome. Ali... Dakle, potrebno je veliko iskustvo. Koliko vam je dana trebalo za ovo što ćete vi danas postaviti, jer vi večeras nastupate? Koliko sam čula, ovo će biti jako velika površina sa koliko točno uopće pirotehničkih sredstava? Danas ćete uživati u 9 minuta piromusicla kojega smo se stavljali 14 dana. Biće oko 3000 strelka, tako da dođite i uživajte. Imate posla šta postavljate do večeras. Ovo tu su bombe, ako se ne varam, što upravo gledamo. Ovo što ja držim, to su bombe, naravno, koje se pripremaju u ove lanserne rampe. Trenutno su bezopasne? Trenutno su, pa nisu bezopasne. Onda ćemo polako s njima, a kakve su ovo efekti koje držiš, po čemu ćemo znati? Ovo je u principu jedan srebrni ring sa crvenim zvijezdicama. Dobro, Hrvati nastupaju u nedjelju, jesmo pripremili ove godine nešto spektakularno? Jesmo, super, napravili smo i neke nove stvari, ali naravno nećemo sad to otkriti. To će vidjeti svi kad dođu na Bundek i bit će definitivno novi stvari. Dobro, očekujemo puno od naših, zato jer ste uvijek među prvima u svijetu i to bude nezaboravan spektakl. A ja ću se još malo vratiti, Franjo, do vas. Ove ploče ili kako ih možemo nazvati? To je kontrolni sistem za paljenje vatrometa. Znači, ovo je elektronika koja nam omogućuje da danas radimo te piromuzičke šove. Nekad su se ljudi koji su pucali vatromete, nazivali pirotehničarima i sa šibicom, sa kacigom, sa azbestnim plaštom su to sve palili. To je bio opasan posao. I danas on nije ništa manje opasan. Danas nam je tehnologija omogućila da imamo praktički kontroliramo vatromet elektronikom i to, i to na daljinsko, znači do 5-10 km ovisno o potrebi mi možemo dići vatromet. Znači... Dobro, pozvat ćemo sve naše gledatelje, evo za kraj, danas, odnosno večera, sutra i preko sutra uz onaj večernji program, svi znaju da vatromet krene oko ponoći, bit će i nešto ranije za klince, rekli ste oko 22 sata i bit će zanimljivi koncerti. Jedno pitanje samo od mene za kraj, ako se spustim i napravim ovo lijevo ili desno, hoće se dogoditi nešto? Neće se ništa dogoditi, još uvijek se neće ništa dogoditi. Jer morate sa obje ruke stisnuti, sa lijevom i sa desnom, to je sigurnosni aspekt priče, znači ne možete jednim prstom nešto taknuti da eksplodira, morate uvijek upotrebljavati dvije ruke, znači ne može se dogoditi slučajno, morate ciljano to raditi. Dobro, velike su sigurnosne mjere, pa ću si onda dati gušta, lijepi pozdrav od nas, ja ću se nastaviti malo igrati ovdje, a vi večeras već svi dođite oko 21-22 sata i uživajte do dugo u noć. Tomislav, znači, ajde jednu raketu. Ali se upalilo. Ajde bar jednu. Evo upalilo se. Tomislav, kovra golasti Denis. Sad samo trebam znači šta stisnuti. A što bi bilo da sad stisnem tu? Gdje trebam stisnuti da se sve... Nigdje. Stani.